mog nekakvog pogleda je zapravo život mladih u Vukovaru dobar, puno bolje nego što to većina misli. Grad nudi puno sportskih objekata, te je tu glazbena škola, te možemo naučiti puno toga. Ovo društvo iz kojega sam ja, mi nekako u crkvi sudjelujemo najviše u zajednici Frame, Franjevačke mladeži. I druže, imaju mjesta na koje izlaze zajedno, na kojima se sastaju, znači od nekakvih dramskih grupa, plesnih, preko folklora, sportskih klubova, ali također mladi mislim da bi mogli posjetiti u Vukovaru puno i spomenika i obilježja, naravno da se prisjetim onoga što je bilo, ali također imaju puno aktivnosti koje grad danas nudi mladima, od nekakvih obilazaka, kazališta i koncerata, naravno za vrijeme susreta će toga biti još i više kako bi se mladima prikazalo Vukovaru što boljem svijetu. Ima dosta zajednica u crkvi, znači od zborova do nekakvih molitvenih zajednica. Nije to onako kao što se misli u većini, znači tu bude opuštena atmosfera neka jer su i drugi mladi i mlađi svećenici, tako da s drugim mladima nekako gradimo sebe. Dok sam bila u osnovnoj školi, pjevala sam u dječjem zboru glasnici Svetoga Bone i sudjelovala u dječjem amaterskoj grupi Bonokaz, a sada sam evo voditelj zbora mladih Visa Damjana, te smo dobili tu priliku da pjevamo himnu Susreta zajedno sa Adrijanom Baković i Zvonimirom Kalićem. Od malena je također moja obitelj uključena u crkvu, te smo bliski Bogu. Pa tako kako je brat, tako sam i ja krenula i na Framu i općenito i od dječjeg zbora, tako i preko ovog zbora mladih. Sve više sudjelujemo aktivnije. Nekako moje okruženje i prijatelji s kojima sam dobra, većina je to vezana za crkvu i za mlade koji su također imaju neka slična razmišljanja o Bogu i o crkvi kao i ja. Kako sam aktivna u župi, a i u Frami, prijavila sam se kao volonter, te mi je izuzetna čast što sam dobila tu priliku. I imali smo dakle tokom evo ovih godina susrete razne za pripreme volontera, što ćemo raditi, kako ćemo raditi, te smo se jako dobro organizirali. Naš svećenik koji nas vodi, on je rekao da mi kao domaćini bi trebali najviše i onda stvarno mi, većina nas iz Frame koji možemo, volontiramo. Imali su te pripreme, znači bio je susret volontera, križni put za mlade, da se grade nekako da bi druge mlade isto mogli pozvati na taj susret. Ja sam već bila na susretu mladih u Dubrovniku i meni je bilo jako, jako lijepo, te bih pozvala mlade, dođite i izmijenit ćemo zajednička iskustva, upoznat ćemo se i mislim da će to biti jedno jako, jako lijep susret. Da Vukovar šalje nekakvu poruku nade, što je i tema ovog susreta, jer se vidi kako grad nakon evo 20 godina, nakon svega što je bilo, živi ponovno lijepo i kako je ponovno sve uređeno. Opet vlada ta neka dobra atmosfera u gradu, to je ta neka nada što nas ovaj Vukovar potiče. Da i mladi kada ovdje dođu i vide zapravo da Vukovar ponovno živi, to će i njih nekako ohrabriti možda da se nakon svega ružnoga dolazi nešto lijepo.